I pozdrav svima, ljudi, s vama Perica, kao što vidite po našem naslovu. Danas ću vam pokazati top 5 najjačih brawlera u cijeloj igri. I započet ćemo sa prvim, a broj, odnosno započet ćemo sa petim. A peto mjesto će zauzeti Bull. Reći ću zašto i pokazat ću u try modu zašto će Bull zauzeti peto mjesto. Dakle, uzet ćemo Bulla, sad ću vam pokazati zbog čega je on na petom mjestu najjačeg brawlera u cijeloj igri. Tako da spremite se, a idemo vam pokazati zašto. Dakle, zašto nije na četvrtom? Da, pogodio si. Zbog toga što mu je range na daljinu jako loš, a na blizinu mu je prejak. Dakle, gledajte. Vidite, prejak mu je na blizinu, a prelož mu je na daljinu. Vidite, kad odem se udaljim, skinem 500. A kad se približim, skinem 2000. I stavio sam ga na peto mjesto zbog toga, zbog ulte. I zato što se može jednostavno zaletiti u nekog ili pobjeći nekom. Naravno. A sad mi možemo odmah prijeći na peto, na četvrto mjesto. Na četvrtom mjestu se nalazi Genie. Sve ću reći i reći ću zašto je Genie na četvrtom mjestu. Uglavnom, dakle, sad ću vam pokazati zbog čega je na četvrtom mjestu. Uvijek kažem petom, ne znam zašto. Dakle, zbog range-a. Ovo što vam piše da je to tu range. Ne. Pogledajte. Može odavde pogoditi ova dva lika. I on ovisi na blizinu ili na daljinu. To što se nekom približi, skinit će više da bliže. I tu sam ga stavio zbog ulte koja privuče određenog lika. Dakle, gledajte, ovako. I onda kad je on na blizinu pa ga privuče, skida previše damage-a, a nije udaljen od njega. I zbog toga sam ga odabrao zbog ulte, a to što ga privuče i onda skine previše damage-a kad nekog privuče. A mi možemo preći na treće mjesto. Na trećem mjestu se nalazi, vjerovali vi ili ne, Shelly. Zašto? Sad ću vam otkriti. Uglavnom, Shelly je brawler koji je početnički brawler i svi koji ga žele imati, imat će. Zato što je to naravno početnički brawler i on je tu. Shelly je tu zato što zbog ulte i prejakog damage-a na blizinu. Jednostavno je prejak damage, a ulta skida oko 4000 damage-a, što je nevjerojatno za nekog brawlera, bilo kojeg. Sad gledajte ovo. Ok, sam se malo failo. Ali uglavnom ulta je prejaka, evo ga. 2800 skida jedna ovakva ulta. Uglavnom, ulta je prebrutalna i zbog toga je na trećem mjestu. A mi idemo preći na drugo mjesto. Na drugom mjestu je moj omiljeni brawler Spike. Uglavnom, Spike je na drugom mjestu zbog prejakog damage-a na blizinu. Jednostavno, mali skine 3000 kad je na blizini i zbog toga je definitivno drugo mjesto. I sad ću vam pokazati da je istina. Vidite li to? Koliko kratkom vremenskom periodu on uništi nekog. Vidite ovo. Vidite ovo. Uglavnom je prejak. I uglavnom može pogoditi skoro svakog. A ulta je da nekog uspori i daje damage. Dakle, prebrutalan brawler. Jednostavno, nema ništa loše kod ovo kao što je bilo kod Bulla i tako nekih likova koje sam već napomenuo. A, sad idemo na prvo mjesto. Na prvom mjestu se nalazi, Leon, bravo, kako se samo znao. Leon je na prvom mjestu, jednostavno ne moram ni pričati o Leonu, a to što svi znaju, kidalica ubija svakog komu se približi. I jednostavno je mali prejak. Prejak je i jednostavno ne možete mu ništa napraviti. Vidite li to? Koliko brutalan damage. I plus ulta još koliko ovo je brutalno jaka. Ono, iskočiš nekom ispred face. Brutala.
Brutala. Brutala, prava brutala. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali i ako ste se složili sa mnom, pukni like, pretplati se za još, a mi se vidimo u jednom od sljedećih videa. Ćao. Bo. Ivane! Zašto?